Što sve mogu tri vrsna glazbenika na desetak različitih instrumenata pokazali su sinoć brodskoj publici članovi Sudar Percussion Trija. Umjetnički voditelj ansambla Goran Gorše te dvojica mladih glazbenika Franko Štrbac i Luka Ivir priredili su brodskoj publici doista vrhunski program. Udraljkaški trio sa nekakvim, ajmo reći, manjim iznenađenjima. Moći ćemo opet čuti marimbu, vibrafon, percussion, pa razne neke bubnjeve, tako malo nekakvog udraljkaškog teatra. A slušali smo raznolik repertoar, od svjetski poznatih skladbi pa sve do djela domaćih autora, od toga jedno napisano baš za ovaj udaraljkaški trio autorice Ivane Kuljerić-Bilić East Folk Cafe. Mislim da je cilj da radimo ono što volimo i ono što nas, ajmo reći, ispunjava. Koncertni program ispunio je i brodsku publiku koja je ponovno uživala u nesvakidašnjem programu koji ne ostavlja ravnodušnim. Sudar Percussion osnovan je 2010. godine i do sada bilježi na stotine nastupa u Hrvatskoj i diljem svijeta. Nakon suradnje s Mateom Meštrovićem na albumu Eat Sweet, što smo podsjećamo gledali u Slavonskom Brodu 2014. i glazbenu kritiku i publiku osvojili su projektom Oxygen, posvećenom poznatom francuskom skladatelju Jean-Michel Jarre. Taj projekt je zaista više puta izveden u Hrvatskoj i van Hrvatske. I još traje i ima poziva i radi se na projektu nekakvim novim kompozicijama skladatelja Jean-Michel Jarre. Uz puno truda i dvije godine zaista ono odricanja i svega i dobrih ljudi, sponzora, donacija i to sve skupo, uspjeli smo to realizirati u nekako djelo i jako mi je drago zbog toga. Izvrsni nastup Sudar Percussion Trija stavio je točku na i ovogodišnjeg 31. brodskog glazbenog ljeta. Glavni organizator kazališno-koncertna dvorana imala je doista težak zadatak sklopiti program u uvjetima epidemije te porasta broja oboljelih od početka srpnja. Ova zadnja dva programa jesu malo pooštrene mjere, ali ništa to nije neizvodivo. Ako postoji dobra volja, ako imate ekipu koja to može odraditi, a mi zaista imamo tim koji može, zaista nije problem. Mjerenje temperature, dezinfekcija ruku, držanje razmaka, na sve to zbog dobrih koncerata svo vrijeme bila spremna i publika. Super, prekrasno, bila sam na svim predstavama. Ja sam radovala se da dođem večeras, da. I žao mi što se zatvara. Uspjeli smo izrealizirati 14 programa. Istina je da smo zaista na početku mislili da će to biti manje, ali to je jedna brojka koja je u stvari i na prošlim manifestacijama Brodskog glazbenog ljeta bila, tako da smo nekako u tim okvirima ostali. A slušali smo ponovno različite izvođače u raznim glazbenim žanrovima, od klasike, etna, džeza, pop i rock koncerata. Ponovno smo glazbom prošetali kroz nekoliko stoljeća, prisjetili se klasika, uživali u novim skladbama. I na samom kraju, zahvaljujući vrsnom udaraljkaškom triju, ponovno se podsjetili koliko glazba može biti inspirativna, vatrena, magična, jednostavno, kako je prije 200 godina rekao jedan od najvećih skladatelja Ludwig van Beethoven, glazba je otkriće veće od sve mudrosti i filozofije.